Meni ugovor nije bitan, dok kad god on bio. Kako se ja osjećam, kakav je moj motiv, kakva je moja energija, tako ću ja odlučiti. Prema tome, daleko je to još ta moja odluka i što i kako. Ja sam izbornik do svjetskog prvenstva 26. godine u Americi i Kanadi, tako da sve je to otvoreno. Ja nisam rekao ja odlazim, ja nisam rekao ja ću otići. Samo sam rekao da možda je vrijeme u tom nekom razgovoru za nekoga mlađega ako ja ne budem imao motiva, energije za dalje. Tako da uopće to nije niti potrebno, niti je vrijeme da se o tome razmišlja.